Ulicama moga grada trubaduri pjevaju, mandoline i gitare pod prozorom sviraju. Ko u ono davno vrijeme, ljubav vječna još je mit, ali sad smo s dužom kosom i plešemo samo bit. Kako ste se osjećali kao osoba koja je zdrava, sad u invalidskim kolicima, s obzirom da ste imali zadatak da izvadite osobnu kartu, najosnovniji dokument koji je potreban svakom čovjeku? Pa evo, vamo reći, sve do ovdje nije bilo nikakvih problema, ali već kad sam došao ispred same policijske uprave, nažalost dalje ne mogu od ovih skalina i ko osoba u invalidskim kolicima mogu reći da stvarno nije lijepo i nije u redu što se reče da ovako, ali ja se nadam da će se popraviti i da će i oni uspjeti doći tamo gdje i mi zdravi možemo. Veseli smo jer smo nadi, za nas lud je sav taj svijet. Na rakete samo misli i svemirski nekile. Ulicama moga grada trubaduri pjevaju, mandoline i gitare pod prozorom sviraju. Kako se osjećaš? Pa dobro, jer mi se čini da sam prešla tebe. Bilo je čudno i zapravo nekako dramatično, jer samo se možeš, navikli smo se osloniti na vid i sad samo sam mogla čuti. Mislim, nisam mogla procijeniti što mi je blizu, što mi je daleko. I onda sam krenula, pomislila sam, eto, što bude. I bilo je dobro, preživjela sam. Mandoline i gitare pod prozorom sviraju. Nemoj previše. Ako nisu projektno osigurani. Okay. Ulicama moga grada trubaduri pjevaju, mandoline i gitare Ma neće, ja sam Kostijen. Morate se. Malo vodi. Veseli
jer smo nadi, za nas ljude savta svijet. Na rakete samo misli i sve Kako ide? Pa evo, ide nekako, ali je naporno. Da, dobro. Evo Boris, ja si invalidska kolica kao zdrava osoba Jesam. praktički. Kako si se osjećao u trenucima dok si išao do mjesta ili koji je jako bitno za sve nas? Slušaj, teško se meni, ne mogu ja se osjećati kako se inače ljudi osjećaju koji imaju potrebu za kolicima. Ali eto, probao sam ovo malo što smo prošli zamisliti kako bi bilo, jeli, da se ja u stvari ne mogu ustati sad, ko što sam sad napravio, bilo bi užasno. Mislim, eto, to je, a ne samo to što je, nego je fizički naporno, jako. S tim što sam baš promislio, ja, iako sjedim, imam noge, ja se mogu nogama oduprijeti, da sam isključivo na rukama, ne znam kako. Pa da, kako se vidi ovdje na ovom dijelu prometnice za pokretljive osobe nije prilagođeno, ali pogotovo za osobe koje se kreću kolicima, znači one bi se morale kretati kolnikom. S obzirom na promet, na autobuse, nije ugodno, dapače ne, da nije ugodno, pogotovo kad ste okrenuti leđima, ne znate što vas čeka s druge strane, voze taksisti, vozi javni gradski prevoz. I izuzetno je opasan dio prometnice. Je li te bilo strah? Pa je, sigurno. Još uvijek. Još uvijek. Ne mogu sad ti. Ovo je slika. Ulicama moga grada trubaduri pjevaju, mandoline i gitare pod prozorom sviraju. Jer smo nadi, za nas lud je sav taj svijet. Na rakete samo misli i svemirski nektire. Ulicama moga grada trubaduri pjevaju, mandoline i gitare pod prozorom sviraju. Ne možeš. Pravi ste, dobro je. Krupni kakav, je. Okej.
sam zaključio auto. Ja ću, samo ti sjedi. Drži se, ne brini se, zavljeno. Nema veze. Dobro, prvo mene osobno interesira da si osoba s invaliditetom i da znaš da je gradonačelnik udijelio 2 mjesta koja su dosad bile za osobe s invaliditetom taksistima. Kako bi te to pogodilo? Sam taj osjećaj da sam građanin ovog grada, da mi pod jednakim uvjetima nisu dostupne te najobičnije stvari koje su svima drugima dostupne i stvara neki osjećaj nepravde. Kako si se osjećao, Mari, u invalidskim kolicima? Osjećao sam se jadno u invalidskim kolicima, zato jer prvo taj pogled, to što te svi gledaju dok si u kolicima, pa ti pogledi kao jadan, pa kako će on, već to je samo po sebi dovoljno da se osjećam jadno, a onda sam taj osjećaj nemoći da ne možeš tamo gdje bih htjeo, je teško objašnjati, pa ako nekog detaljnije zanima, nek proba. Za nas lud je sav taj svijet, na rakete samo misli i svemirski neki red.